이 업주선님 반지 감아보시고 있네. 네. Perché Al non suo è se stato muoce un niente, dai. vas che non proprio usato, da možda ne znate, Ne, možda ne, ne. sigurno ne, sigurno ne. Da li su neke druge okolnosti koje su prouzročile da i on ima pancirku, to je druga stvar, to nije moja stvar. To je stvar službe sigurnosti pravosudnog sustava i procjene službe sigurnosti Ako nije u previše policiji. uplitanje u Ne, obranu vaše. upravo riječ da govorim. Sad reci. Rekao sam. Pitam drugo pitanje, ovo, a možete nam pojasniti kako ovo snimak iz 3. mjeseca A ovaj 2020. Molim vas, o dokazni čemu se prijedlog tu novi. radi? Snimak koji će objasniti stanje vašeg klijenta, o nekoj ste Marija A ili neću mama? vam o sadržaju, neću vam o sadržaju. To će biti na raspravi. Je li muška ili ženska osoba u pitanju koje se on obraća samo? Nismo čuli, čuli smo Marija, ali može biti Da, Mario. da, da, Ženska da, osoba. da, da. Didiće, nemoj da čovjek odgovara, ti upada s tijekom. Nemoj ti mene učit. Ti samo radi Dobra, svoje. a je, koliko bi još svjedoka? Pa da vi raspravite, pa da se ja Ma vratim. ne, nego on ne razumiješ da ja govorim. Odvjetniče, koliko bi još svjedoka? Pa meni ne treba niko. A inače, zadnji put su pozvana trojica svjedoka. Da li će opet biti pozvani ili ne, to ćemo vidjeti. Prethodni put ste kazali kako ako Filip bude iznosio obranu, da će to onda biti samo do trenutka dana počinjenja ubojstva, a ne kasnije. Kako mislite da će iznijeti obranu? Ja vam nisam shvatio pitanje, a sasvim sigurno tako nisam izjavio. O sadržaju njegove obrane najbolje on zna. Rekli ste isto tako da će Filip iznijeti obranu samo ako bude slušao vaše naputke. Ne ste bili zadovoljni s nečim, on je istupio nešto u javnosti ili možete nam taj Ne pojasniti? mogu to komentirati. Dobro. Ne mogu to komentirati. A on, kako bude iznosio obranu, ja u sadržaj obrane ne mogu ulaziti, jer bi to značilo kao da sam ja bio u njegovoj koži tih dana. To samo on može kazati. Pa dobro, vi ćete ga pripremati za E, iznošenje obrane. je li se Ne, obrana i dalje temelji ne, na ne. psihičkoj Ja nisam razdvojenosti? taj tip odvjetnika koji imputira klijentu kako će iznositi obranu, odnosno o sadržaju obrane, jer ako to nije dobro, vrlo se dobro i brzo, ko zna posao, razotkrije montaža, da tako kažem. Da je obrana jedna improvizacija koju za izvjesno sud neće prihvatiti. Ja nisam pristalica takvog načina obrane. A to kad ste kazali da ćete tražiti i nova dodatna vještačenja, na što ste konkretno mislite? Ništa vam to ne mogu reći, čućete na raspravu. Kada očekujete Ispada presud? kao da raspravu vodimo na Pa dobro, pa pitanja su. medije. Sasvim logično i pametno. Recite, što vam se čini od Filipa, razgovarali ste danas s njim, kako se osjeća, je li reagirao možda na ovo nove pancirke i kakav je uopće on, što se vama čini? Nije, on nema ništa protiv mjera sigurnosti. Dobar, danas je bio ok. Kada očekujete da bi mogla biti cena Pa ja se nadam ako bude sa svojim tokom veljaču. Dobro, Hvala. hvala. Hvala vam lijepo. Ugodni blagdani. Ma Sve je, baš. najbolje vam želimo. A u koju uru sedmoga? Devet. Devet. Hvala. Lijepo, ali kad on